A gdje ćete staviti to? Gdje je grad rekao? Molim? Gdje je grad rekao? A kako to punjaš? Šta se puna? Električni automobil. Električni automobil. Aaaa! Za električni automobil. Svaka čast. Ovo je nova vest. I šta vozi čovjek, stane tu i napuni struju. A gdje plaća? Nešto, zadnje. Dobro, mi imamo jedan električni, zašto da ne, nek se puni tu. Ovo je gradski. Elektroinstalacija. Svaka čast, punjač za kola. Nova vest.